današnjem ljetnom džiru pogledajte. U Muzeju suvremene umjetnosti u Zagrebu održava se festival fotografija. Razgovor s pjevačicom Kristinom Boban. Pripreme košarkaškog kluba Zadar za novu sezonu. U Splitu će se održati 25. Splitski filmski festival. Vraćamo se za nekoliko trenutaka. Poštovani gledatelji, dobrodošli u još jedan ljetni džir. Vrijeme diljem zemlje još uvijek je lijepo, a na našem jugu još uvijek ima kupača. Mi smo za vas provjerili što se sve događa u lijepoj našoj i što sve možete posjetiti. Zato se udobno smjestite jer ljetni džir počinje upravo sada. Jubilarno 25. izdanje Splitskog filmskog festivala, najstarije međunarodne filmske medijske manifestacije u zemlji, otvara se večeras filmom mladog redatelja Gregora Božića u slovensko-talijanskoj koprodukciji Priče iz šume Kestena. 25. po redu Splitski film festival kao najstariji međunarodni filmski festival i ove godine dokazao je svoju važnost na splitskoj kulturnoj sceni. Normalno, kao i sve, što se tiče utjecaja virusa na organizaciju festivala i svega toga, bilo je poteškoća. I s tjedna u tjedan su se mijenjala i nismo znali hoće se festival zapravo moći održati. Ali evo, drago nam je da možemo reći da smo uspjeli i da ćemo imati to jubilarno 25. veliko izdanje ove godine ipak. Radi se o festivalu eksperimentalnog i art filma nezavisnih i malih produkcija. Zanimljiv izbor filmova i raznolikost naspram drugima je ono što ga čini omiljenom ljetnom aktivnošću Splićana, pa je sigurno za reći da će i ove, kao i svake godine, gledalište biti puno. Festival se može pohvaliti i prilikom koju daje mladim redateljima za afirmaciju svoga zanata. Tvar je u tome što Splitski filmski festival nije populistički festival. Znači, mi se fokusiramo primarno na art film i eksperimentalni film. I mislim da je to njegova čar zapravo, što dajemo priliku i afirmiranim afirmiranim poznatim rediteljima svjetski, ali isto tako dajemo i priliku mlađim rediteljima da pokažu što znaju, jel? Program festivala proteže se na tri lokacije, pa filmove možete pogledati u kinoteci Zlatna vrata i MKC u Doma mladih uz besplatan ulaz, a glavni program bit će u ljetnom kinu Bačvice. Uz filmski program Splitski film festival organizira i online radionice. Dakle, imamo nekoliko programa. Imamo 7 filmova u konkurenciji dugometražnog i 27 filmova u konkurenciji kratkometražnog. Osim toga imamo i sporedni program i program novih medija. Tako je, nažalost, inače pokušamo da sve bude fizički napravljeno, ali ove godine jednostavno nismo mogli to, tako da će online predavanja biti online. Tako da će predavanja biti online. Najstarija međunarodna filmska manifestacija u zemlji otvara se filmom mladog redatelja Gregora Božića. I tako smo za otvorenje ovogodišnjeg izdanja festivala izabrali film Gregora Božića Priče iz šume Kestena. To je mladi slovenski redatelj, a film je slovenska i italijanska koprodukcija. Organizatori će osigurati da sve bude prilagođeno epidemiološkim mjerama. Osoblje će nositi maske, a gosti se na vratima mogu poslužiti dezinfekcijskim sredstvima. U čast Bekimu Serijanoviću i Brusu Baileyu, koji više ne mogu biti dio festivala, u programu je prikazivanje njihovih video uradaka. Tako je, imamo u čast Bekimu Serijanoviću i Brusu Baileyu, koji su obodvoje veliki prijatelji festivala i nažalost preminuli ove godine. Prikazat će se selekcija kratkih filmova Brusa Baileya i Od Tokija do Morave od Bekima Serijanovića. Za sve ljubitelje eksperimentalnog filma ili one koji će tek to postati, ovo je prilika da se pridruže i budu dio tradicije Splitskog film festivala. Svih kojih zanima nešto drukčije na polju filma, znači nešto eksperimentalno, nešto art, želimo vas pozvati ovom prilikom da dođete na festival i uživate u našim filmovima i programu. Karte možete kupiti na stranicama Splitskog film festivala, ljetnog kina Bačvice ili na blagajni sat vremena prije početka filma. Jedan od najpopularnijih šibenskih umjetnika u povodu 50 godina rada i svog 70. rođendana, Ante Bergan Momin, otvorio je svoju veliku izložbu u galeriji Svetog Krševana. Izložben je tek mali dio radova nastalih u posljednjih pola stoljeća.
Retrospektiva radova umjetnika Ante Bergana Momina otvorena je u galeriji Studiju Svetog Krševana. 50/70 naziv je ove izložbe koja pokazuje samo mali dio opusa jednog od najplodnijih šibenskih umjetnika. Radi se o zaista velikoj retrospektivnoj izložbi pod naslovom 50/70 koja je postavljena evo, povodom 70. rođendana autora i gotovo 50 godina godišnjice rada. Radi se dakle o doista dugačkom periodu, ali mogu reći, jer evo pratimo Antu neko vrijeme, da on spada u one umjetnike koji rade kontinuirano, a to znači svaki dan, u svakom trenutku, on uvijek crta, uvijek mu je pribor pri ruci, tako da se kroz godine doista skupilo puno toga. Ovdje imamo izbor iz brojnih njegovih ciklusa koji su nastajali što u Šibeniku, što u inozemstvu, jer njegov životni put je tako bogat da ga je vodio posuda. U svojoj dugoj karijeri napravio je gotovo 2000 radova. A važno je napomenuti i kako je dio svojih radova uvijek radodavao u dobrotvorne svrhe. Za njega je karakteristično da ga ne možemo strpati u niti jedan stil ili izam i tako. Jer njegovo je slikarstvo slojevito, bogato. Ono što je za njega karakteristično, to je činjenica da on duboko ulazi u onu magiju slikarske tehnologije. Njega to osobito zanima i on stalno eksperimentira s tehnikom, uvijek iznalazi nešto novo. U tome je vrlo suvremen, vrlo moderan. Imamo tu puno korelacija s nekim suvremenicima. Dakle, on je se do 80. godina boravio u Njemačkoj kad je Josef Beuys obilježio de facto ne samo Njemačku, nego i svjetsku modernu umjetnost. I možemo naći neke relacije s Beuysom, ali općenito s informelom, tašizmom i tako. Dakle, on stalno koristi i nađene materijale i civilizacijski otpad takozvani. Dakle, ono što mi odbacujemo poput novinskih papira ili reklamnih materijala i slično, i to koristi u svom dijelu. Retrospektiva objedinjuje gotovo 30 samostalnih izložbi koje su postavljene u Šibeniku, ali i inozemstvu. Praktički svaki autor u svom razdoblju života, to stvaranja, želi postaviti to, a najviše meni drago što sam to napravio u svom gradu, jer ipak je bio Šibenik moja oskočna daska u samom početku slikarstva, znači od 71. pa do danas. Jedan od glavnih motiva su poznate glave sa Šibenske katedrale. To je praktički, ja sam malo radio, kako se reče, motive, klasične motive ili impresiju, tako da sam ja ipak postiga situaciju samog slikarstva i same kritike moje godine, 15 godina u Njemačkoj, gdje sam praktički postao kao član likovnjaka u Njemačkoj i tako da je ta jedna transformacija Šibenika, ona veže kompletno politički sistem, društveni sistem, ona provocira i to je praktički kompletno kad se pogleda moj ciklus koji visi doli u galeriji Matija, znači studiju, ima se isto vidjeti nešto novo koje još nije viđeno u Šibeniku i tako praktički to je vezano kroz život, jer ne bi mogao bez toga, da ne bi nekako kritizirao samu politiku, da ne bi čisto onako literarno spominjao nešto, ma koliko to bilo parodično ili ne, ja u tomu moram ispoljiti svoju dušu. Još jedan motiv koji upada u oko je i crveni pečat. Pripremljena je bila jedna dobrotvorna izložba u sklopu Rotarija. Pa mi jedan klinac pita, kaže, barba, kaže, mogu vas ja pitati, kaže, zbog čega je ovaj? Uvijek kad gledam sliku, kaže, sve mi ono, ali mi kaže uvijek oko na ovo taj crveni, kaže, krug ide. Ali, istina, on je simetričan, to je ono kao kad idete baci kamičić u vodu, pa se pravi krugovi, stvaraju se krugovi. To je jedna perspektiva života, takozvanog. Inače, slikarstvo je ja koristim kao zlatni rez. Tako može biti bilo šta, ali će uvijek oko naći jednu kompoziciju ili jednu težinu same slike da oko praktički ne gubi tu ravnotežu same kompozicije, nego da ipak ta težina pade na ovaj crveni krug. Svi zainteresirani ovu izložbu mogu pogledati u galeriji Svetog Krševana te studiju galerije do 26. rujna. Kristinu Boban, mladu hrvatsku pjevačicu, već smo imali prilike upoznati kroz naša druženja. Najavili smo njezin nastup na ovogodišnjem festivalu šansona u Šibeniku, a sada možemo kazati kako je mlada talentirana glazbenica upravo na tom festivalu osvojila nagradu za najbolju interpretaciju. U
Mlada splitska pjevačica Kristina Boban svoj proboj na hrvatsku glazbenu scenu započela je 2015. godine, a druga godina nastupa na Šibenskom festivalu ovog ljeta donijela joj je nagradu koja će joj zasigurno pomoći u gradnji karijere. Bilo mi je zaista predivno na festivalu, kao i svake godine, odnosno ovo mi je druga godina po redu. Nekako, bilo je malo ipak drugačije zbog epidemioloških mjera i svega skupa što smo se morali pridržavati. Ja sam stvarno zadovoljna, eto, tu je došla i nagrada koju nisam očekivala, vidjela sam opet neke meni drage ljude i eto, voljela bi to ponovo ponoviti. Svakako, nagrada za interpretaciju koja mi zaista mnogo znači mi je donijela jedan vitar u leđa i vjerujem da eto, sad nastaviti nekako sa tom motivacijom i dalje. Ističe kako nagradu nije očekivala. Nagradu stvarno nisam očekivala da ću dobiti, iznenadila sam se i evo, dobila sam nekako i motivaciju sada za dalje. Za tek nekoliko minuta na pozornici ispred publike stajalo je puno vremena, ali i truda i rada. Iza toga svega skupa je stajalo zaista puno rada, dakle, od pisanja teksta, rađanja na glazbi, snimanja, scenari, spot, zaista puno. Ima tu dosta ljudi koji su radili na svemu ovome skupa i eto, ja im se zahvaljujem i na kraju je to sve skupa ispalo puno, puno bolje nego što sam ja uopće očekivala. No tih nekoliko minuta unatoč stremi koju zasigurno ima svaki izvođač, donijele su joj nešto neprocjenjivo. Otkrila nam je što joj je bilo u mislima dok je predstavljala svoju novu pjesmu Zemlja zrak. Bila mi je trema i nekako mi je bilo dosta, puno mi je stalo kako ću to iznijeti, kako ću prenijeti na ljude sve ono što sam ja mjesecima radila. I eto, u početku me ta trema je obuzela, ali kasnije nekako sam se prepustila i rekla sam, ovo mi je sad prilika da ljudima dam nekakvu poruku i da im dam, prenesem tu svoju ljubav prema toj glazbi. Brojni glazbenici su se žalili na nedostatak angažmana, no to za mladu, talentiranu pjevačicu nije predstavljalo problem. Jako sam zadovoljna sa angažmanom tijekom ljeta, s obzirom na cijelu situaciju, što su mnogi rekli da nemaju posla, ja sam ga zaista imala, ja sam ga odlučila imati i nisam bila mirna dok tako nije bilo. Predivno sam imala iskustva, kao i svake godine, kao i svakoga ljeta, kako i sa našim ljudima, tako i sa strancima i eto, jedva čekam to opet ponoviti, zapravo jedva čekao pelitu. Toni Cetinski, koji je bio najglasniji među nezadovoljnim glazbenicima, za nju je tijekom početaka formiranja njezine karijere uputio isključivo riječi hvale. Upitali smo je što misli o tome. Mogu se buniti ja, sad koliko ću imati koristi od toga nisam točno sigurna, ali mogu samo reći da ja guram dalje svoj film i da ću iskoristiti i ovo vrijeme kada i nema posla za nas, da ga iskoristim na najbolji mogući način jer i ovo će proći. Već je zacrtala i nove planove u osvajanju svoje publike. Nove pjesme pa čak i album, već se sada pripremam za snimanje novog spota, tako da evo. Neprestana ljubav i rad. Otkrila nam je i neke pikanterije o svom albumu koji bi ubrzo trebao biti u rukama svih njezinih fanova. Za sada nekakve detalje vezano za album otkrivati neću, ali nešto malo novijeg džira, nešto malo novijeg zvuka od mene. Koliko je važno biti uporan i voljeti ono što radiš, dokazala je ova mlada nada hrvatske glazbene scene. 10. je u mjesecu, što za Zadarsku županiju i županije koje gravitiraju ima posebno značenje. Vrijeme je za Benkovački sajam. Od ranog jutra na terenu su bile i naše ekipe, a evo što su zabilježile. Uz poštivanje epidemioloških mjera na svoje rede došlo i rujansko izdanje Benkovačkog sajma, dezinfekcija i zapisnik, pa slobodan prolaz. No niti uvedene mjere nisu onemogućile tisuće ljudi da i ovog 10. u mjesecu svoje vrijeme utroše upravo na Benkovačkom sajmu. Nastojali smo u što bolje mogućoj mjeri poduzeti ono što se može, dakle obavijestili smo sve, polijepili smo plakate, dečki civilne zaštite uzimaju podatke od posjetitelja, naložili smo svim izlagačima koji jesu, znači posebno onima koji rade sa hranom, pripremom hrane, da se pridržavaju apsolutno svih mjera uz korištenje i maske i rukavica, sredstva za dezinfekciju i sve. Dakle, preduzeli smo mjere koje su
podijele mjere koje je naložene od strane stožera civilne zaštite i isto tako Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo. Netko je mjere u potpunosti ispoštovao, netko niti u najmanjoj mjeri. No ono što Benkovački sajam nudi, osim povoljne kupovine, je i nezamjenjiv osjećaj prostranosti. Što god poželite, to i nađete. Cijene povoljne, kupci više manje u cjenkanju, trgovci uglavnom zadovoljni. Stigli su poneki i iz dalekog Senegala. Mi radi se ovo, Njoruka. Sami? Afrika, Senegal, Drgo. I koliko ste ovdje već? Jedan mjesec. Piriće, patkice, sve kaj trebate i gdje trebate. Zainteresiranost kupaca? Pa, gledajte, u obzir na ovu korona krizu, super, evo, stvarno super. Neki sami su zatvoreni, ovdje se radi, kaj da vam rečem, super. Evo. Jeste li svakog 10. u mjesecu ovdje? Svakoga. Odakle dolazite? Iz Međimurja. Ako 10. pada na novu godinu, i onda sam. A recite mi kako se kreću cijene? 5 kuna za piliće, imate veće od 15 do 20 na više, patkice su vam 15, 21 sam već prodao i još tam gore pjevce. Jedan pound pošto. Ova je veliki 1500 kuna, 1000 kuna, mladi su po 350 kuna. I postoji mogućnost cjenkanja? Pa postoji, naravno. Koliko bi spustili? Pa 50 kuna po komadu, ajmo reza ove. Pa imate 3000 kuna pa na više. A koja je najjeftinija? Najjeftinija je ova malecka, evo, za dicu. 3000 kuna. Uh-huh. A recite mi kakav je interes? Pa dobar interes. Harmonike sad idu u muzičke škole i traže se i harmonika uvijek tražena. I kako to uvijek na Benkovačkom sajmu biva, gdje okončati svoju kupovinu i omastiti brk, negoli na janjetini. Dnevno ih se okrene 30-ak, na kraju dana ostanu tek prazne daske. Najtraženiji artikl Benkovačkog sajma? Janjetna. Pošto? 180. I koliko dnevno prodate? Pa ovisi, 30 komada, tako. Koliko ih se zavrti dnevno? A sve skupa se odvojici bude do 50. I sve se proda, naravno? Prodava se sve. Ista daska ostani. A recite mi, zainteresiranost veća, manja iz mjeseca u mjesec? Ma, standardno, uvijek isto. Mogu ja malo korice dobiti? Uvijek može. Ponude je mnogo, vremena je malo, no praznih ruku nigdje. Tek malo janjetine, prepelićja jaja i vijenac češnjaka sasvim dovoljno za spajanje ugodnog s korisnim. Slijedi kratak reklamni blok, stoga ostanite s nama. Jedanaesti Međunarodni fotografski festival Organ Vida održava se u Muzeju suvremene umjetnosti u Zagrebu. Na njemu sudjeluje mnogo mladih umjetnika, a možete ga posjetiti sve do 4. listopada. U Muzeju suvremene umjetnosti u Zagrebu održava se festival fotografije Organ Vida, koji je po mnogočemu posebniji od drugih. Festival fotografije Organ Vida ove godine je 11. godinu za redom. Nakon što ga je 10 godina vodila umjetnička direktorica Marina Paulenka, vodstvo prepušta mlađem timu, zapravo timu koji je osnovan 2018. koji je zajedno radio na festivalu, ali od ove godine kao kolektiv preuzima vodstvo festivala. Također je novost da je festival bijenalni od ove godine, znači svake 2 godine, tako da se i mi imamo malo vremena odmoriti i posvetiti istraživanju za novo izdanje. Ovo je 11. puta kako se festival održava, no i ove godine na njemu možete pogledati nekome na prvi pogled čudne i raznolike fotografije raznih umjetnika. Pa u Muzeju suvremene umjetnosti trenutno smo otvorili jednu grupnu izložbu Neodlučne slike. Neodlučne slike je ujedno i festivalska tema gdje smo izabrali umjetnike na temelju javnog poziva koji najbolje odgovaraju na tu našu zadanu temu. A neodlučne slike su zapravo neki novi tip slike koji je rezultat digitalne kulture i koji nije lako shvatiti unutar postojećih kategorija. Mi se zapravo poigravamo tom idejom slike koja je zapravo raširena i prisutna svugdje, ali opet ta neka prisutnost i raširenost je otvorila i mogućnosti njene zloupotrebe i manipulacije. Tako da mi neodlučne slike su zapravo za nas slike koje su svjesne kako su nastale, one na vidjelo iznose te procese svoje proizvodnje i svjesni su toga kako se konzumiraju, znači u tome se očituje neka njihova političnost. Na festivalu sudjeluje 10 međunarodnih umjetnika ili umjetnica izabranih putem javnog poziva od strane međunarodnog žirija.
No ima i posebnih sudionika. Pozvali smo i troje međunarodnih umjetnika, marokansku umjetnicu Meriem Benani, španjolsko-hrvatskog umjetnika Filipa Čustića i kanadsko-britansku umjetnicu Victoriju Sin. Sve fotografije tematiziraju nešto, a tematiziraju konvencionalno shvaćanje fotografije tako što istražuju kako digitalne tehnologije proširuju i obogaćuju domenu fotografskog objektiva. Budući da dijelimo neke interese van same fotografije, da predstavimo tri zapravo audiovizualne instalacije, znači da idemo više u taj neki medij proširene slike, tako da sva ti tri rada na drugom katu Muzeja suvremene umjetnosti su specifično osmišljene instalacije koje uključuju u sva tri rada video i specifično su rađene i prilagođene za prostor muzeja. Ta posebna tri predstavili su se svojim radovima. Victoria Sin se predstavlja višekanalnom instalacijom gdje se zapravo bavi nekim kompleksnostima roda, propituje odnose moći u samom činu gledanja u muškom pogledu. Ona zapravo je žena koja se oblači u ženu, budući da je drag neki njen najdraži medij i zapravo se poigrava time da obično svi misle da ispod njenog draga stoji bijeli muškarac, ali je zapravo žena. Tako da Victoria Sin se propituje te neke ideale ženstvenosti nametnute od strane medija i muškog pogleda. Uz nju tu je još jedna dama koja svojom kreativnošću i željom da se vidi sve što rade mali Marokanci kroz film predstavlja stvarnost. Meriem Benani pak se bavi prisutnosti Francuske u Maroku, snimajući tinejdžere u elitnoj privatnoj školi koju je sama pohađala i ona se vraća u tu školu u obliku avatara koji je magarac, animirani magarac, gdje ona intervjuira te klince i zapravo tu neku generacijski odnos prema tom nasljeđu propituje. Budući da i sami ti polaznici te elitne škole sebe ne doživljavaju, doživljavaju sebe nešto više od tih prljavih Marokanaca. Tako da je ono zanimljivo vidjeti u tom polusatnom filmu kako klinci doživljavaju tu neku kolonijalnu prošlost. Na festivalu se našlo i jedno poznato ime, španjolsko-hrvatskog umjetnika. Ovdje se nalazimo na izložbi Filipa Čustića koji je treći umjetnik na drugom katu, koji se predstavlja jednom novom instalacijom iza ove bijele zavjese, a u prvom dijelu izložbe smo predstavili neke njegove radove starije, recentnije, kao neka mini retrospektiva, budući da mu je ovo prva izložba u Hrvatskoj. Što on i kako interpretira u svojim radovima? Dosta se bavi samim sobom, svojom nekom prisutnošću u online svijetu, budući da je sam, ja bih rekao, influencer, koliko god možda negativna riječ, ali dosta dobro se poigrava sa svojom digitalnom personom, kako se ona izgrađuje, kako komuniciram u online svijetu, što se vidi na samim njegovim umjetničkim radovima. On dosta koristi Photoshop i zapravo neke montaže slike, ali u pozadini sve te digitalne obrade je zapravo dosta mukotrpan i dugotrajan rad scenografski, kostimografski, budući da on sve zapravo fotografira, sve poze modela i onda ih zapravo digitalno obrađuje. Tijelo mu je glavno poprište događanja, tako da često iz tijela, kao i iza mene što vidite, se rađaju novi likovi, postaje pozadine za objekte i zapravo koristi obilje nekih simbola, astrologije, klasicizma, povijesti umjetnosti, što zapravo namjerno čini još naglašeno umjetnim kako bi istaknuo to posredstvo tehnologije u slici. Festival fotografije otvoren je za sve zainteresirane za umjetnost fotografije sve do 4. listopada. Košarkaši Zadra u jeku su priprema za novu košarkašku sezonu. Pripremne utakmice odradit će sa Splitom, a zajedno su organizirali i jednu humanitarnu akciju. Košarkaši Zadra napokon na svom terenu u Krešinu domu. Šuterski trening pred prijateljsku pripremnu utakmicu večeras u 18 sati protiv Splita. Trener Veljko Mršić zadovoljan je odrađenim pripremama u Poreču. Tamo smo išli iz razloga što je ovdje bila natjecanje Seha lige, rukomet, jer nismo mogli koristiti dvoranu. Otišli smo iz tog razloga, iz razloga da malo skupimo momča, da bude zajedno par dana u hotelu, da vidimo kako funkcioniraju kad su cijeli dan zajedno. I dobro je bilo, imali smo odlične uvjete za trening, smještaja, tako da
Što se toga tiče, sve je bilo super, napravili smo dobrih 5 dana. Jedino što nije bilo dobro, nismo odigrali utakmicu koju smo željeli, ni prvu ni drugu, zbog nemogućnosti našeg odlaska u Sloveniju, dolaska Olimpije u Poreč. Gorica nam je otkazala 2 dana prije i tako da smo na kraju odigrali sa Pulom, na čemu im zahvaljujemo jer su nam izašli u susret i to je to. Split i Zadar slave 75. rođendan i zato se večeras sastaju na Višnjiku bez gledatelja te 12. rujna na Gripama. Klubovi su otvorili zajednički račun u OTP banci preko kojeg prikupljaju donacije. Sva prikupljena sredstva donirat će se epidemiološkim službama Splita i Zadra. Mršićeva momčad konačno ima protivnika po mjeri. Da vidimo točno šta možemo, šta možemo očekivati od momčadi, evo zato smo propali taj turnir u širokom, što nam je čak i možda dobro došlo jer Split je mislim jači suparnik nego što su ove momčadi koje su tamo trebale biti osim Gorice. Tako da, kažem, odigrat ćemo te 2 utakmice sada sa Splitom i vidjet ćemo, dobit ćemo jednu realniju sliku naše momčadi, kažem, koja jako dobro trenira i dobra smo klapa, međutim trebamo vidjeti kad naletimo na jačeg protivnika, napadački, gdje točno stojimo i u obrani šta, na čemu još trebamo raditi. Treneru Mršiću za večerašnju utakmicu na raspolaganju su svi igrači osim Jacobija Boykinsa koji je lakše ozlijeđen. U međuvremenu Zadar je sporazumno raskinuo ugovor s Karlom Uljarevićem. To je naša odluka. On je stvarno dobro trenirao cijelo ovo vrijeme dok je bio tu. Međutim, smatramo da je za njega dobro da ode negdje da nastavi ovako trenirati, da pokaže da se digne na jedan nivo više. On je pametan momak, shvatio je sve i ja stvarno nadam se da će one stvari koje mu nedostaju da će na njima raditi i da će se vratiti tamo recimo gdje je bio prije neke 2 godine kada se dosta očekivalo od njega. Ovih dana obznanjeno je i kako će se HT Premier Liga igrati od početka bez gledatelja. Već ranije poznato je bilo da i ABA Liga kreće na isti način. Sportašima to nije drago, ali sigurnost je na prvom mjestu. Sretni smo i zadovoljni što uopće možemo i trenirati, igrati nakon ovog kraja prošle sezone. Da će biti natjecanja, nažalost, kako sada stvari stoje, publike neće biti, bar neće biti u onom broju u kojem smo mi tu u Zadru očekivali, ali kažem, s druge strane, sretni smo da ćemo igrati. To nas veseli, dobro je za sve ljubitelje košarke, za sport u cjelini, da ima natjecanja, da se polako vraća, a onda poslije kada se publika priključi, to će biti super. Mršić je, kaže, zadovoljan u Zadru. Do početka nove košarkaške sezone popravit će što još treba u igri svoje momčadi, a navijačima poručuje. I mi znamo da su navijači uz nas, da im je stalo do ovoga kluba, da ne spavaju zbog ovoga kluba i trudit ćemo se da budemo dobri, da osvjetlam obraz košarkaškog kluba Zadar i bez obzira što neće biti s nama navijači, kažem, znamo da su nam stalna podrška i mi ćemo se truditi da im dokažemo da i nama stalo do njih i sa našim odnosom prema treningu i prema utakmicama da vide to. Ljubitelji košarke neće moći s tribina gledati prijateljske utakmice Zadra i Splita, ipak moći će ih pratiti na YouTube kanalima ovih klubova. Gesta za pohvalu, kao i ona da se igra za epidemiološke službe dvaju gradova. Zbog epidemije koronavirusa na području općine Pisarovine nije do sada održano više kulturnih događanja, no ipak tradicija se nastavila u Zavičajnom muzeju u Donjoj Kupčini, gdje je održana radionica filcanja vune, kazališne priredbe, te je postavljena izložba svadbenih običaja, sve uz strogo poštivanje epidemioloških mjera. Na području općine Pisarovine koronavirus je prorijedio pa i ukinuo pojedina kulturna događanja. Općinska turistička zajednica, unatoč takvim poteškoćama, uz primjenu mjera zaštite od epidemije, organizirala je u Zavičajnom muzeju u Donjoj Kupčini manifestaciju Pisarovina etno.
Tako su sudionici ove etnopriredbe najprije učili izradu ukrasa filcanjem vune. Jedna jednostavna radionica koja je u stvari sad samo početak i nastavak dalje izrade vune i izrade ukrasa od vune. A dalje u nastavku nam slijedi jedna predstava, komedija koju će izvesti dramska udruga Kaj iz Zaboka koja se zove Čežnja. To je jedna nova predstava koja je na dijalektu. Predstava je izvedena u Kupčinskom društvenom domu, a gledatelji su sjedili na propisanom razmaku, propisanoj distanci i sa zadovoljstvom pratili kazališni komad Čežnja u izvedbi dramske udruge Kaj iz Zaboka. Zadovoljni su bili i mladi koji su učili filcanje vune. Dobije se jedna kuglica u kojoj je kao jaje i vuna i onda se to mora namakati u vodu sa sapunom i onda na kraju ispadne tvrda vuna i to se onda razreže i ispadne cvijet. Dobro, što ste i radili, isto to ili? Da. Prvo smo napravili sapunicu i onda smo ga umakali u vodu i stiskali smo ga da se stvrdne i onda smo odnesli gospođi tamo koja radi i onda nam je ona razrezala i stavila ove štapiće i ovo unutra i još je, dok je ovo još mokro onda se možemo oblikovati robove. Ove godine zbog epidemije neće biti tradicionalni kupski večeri u Jamnici, a otpale su i još neke manifestacije. Tradiciju kulturnih događanja ipak će održati Zavičajni muzej u Donjoj Kupčini, gdje je u sklopu pisarovine etno postavljena izložba koja nas vraća stotinja godina unazad u vrijeme seoskih svadbi. U Zavičajnom muzeju, osim ovih radionica i predstave, imamo izložbu svadbenih ukrasa koja je pripremana cijelo ljeto. Naime, žene koje su tu u Donjoj Kupčini, one su u djetinjstvu naučile raditi ruže od papira koje su se radile prigodom svadbi ili blagdana, a te ruže su se radile za mladence i za svatove i za kićenje muzičkih instrumenata i svirača. Predstavljena je i knjiga o kupčinskim svadbenim običajima koju je na temelju kazivanja starijih stanovnika ovog pokupskog sela napisala djelatnica Zavičajnog muzeja Anđelka Vidović. Predsjednik Savjeta mladih Splitsko-dalmatinske županije Josip Perkušić izabran je kao jedini hrvatski delegat pri Ujedinjenim narodima, koji će sudjelovati u radu Opće skupštine UN-a. Josip Perkušić je za svoj diplomski rad na Pravnom fakultetu u Splitu upravo odabrao temu Uloga Ujedinjenih naroda u zaštiti i očuvanju prava izbjeglica i migranata. Osim ove teme, kaže kako ga posebno zanima rasprava o temama bliskim mladima u Republici Hrvatskoj. Uloga hrvatskog mladog delegata pri Ujedinjenim narodima je da zastupa mlade u Republici Hrvatskoj na jednoj globalnoj razini, da u stvari komponira sve one potrebe koje mladi u Republici Hrvatskoj imaju, te da usklađuje sa svim onim potrebama mladih u drugim državama koji su jednako i slični, a i jednu ruku isti. I to je u stvari bit da se mladi delegati pri Ujedinjenim narodima u stvari povezuju, da se usklađuju i da budu određena prototeža u odnosu na one donositelje odluka. Uloga delegata je podići svijest mladih ljudi o važnosti međunarodnih organizacija. A mladi sigurno da ne znaju, ovdje se radi znači o jednoj, čak ne evropskoj, nego globalnoj razini u Ujedinjenim narodima, znači najstarijoj, to jest jedinoj svjetskoj međunarodnoj organizaciji koja je opstala, ako uzmemo Ligu naroda, ali to je mladima sve nekako apstraktno i u stvari mi našim djelovanjem ćemo morati to pokušati promijeniti i to neće biti jedan lagan zadatak, ali svojim aktivizmom, svojim djelovanjem nakon povratka iz Ujedinjenih naroda, nakon što akceptiramo sve one ideje, sve one prijedloge koji su mladi iz drugih država imali, pa čak i donositelji odluka ako su imali neke izvrsne ideje, ćemo pokušati implementirati na području lokalnih i regionalnih razina.
Perkušić dodaje kako je njegov stav da budućnost čovječanstva leži u suradnji među državama, a upravo to je istaknula i pandemija koronavirusa. Na mladima je pak da pokušaju progurati ideje koje su određena promjena u odnosu na dosadašnji rad Opće skupštine Ujedinjenih naroda. Jako smo sretni i ponosni kad smo nekada dobili tu informaciju da je naš Josip Perkušić, predsjednik Savjeta mladih Splitsko-dalmatinske županije, jedini mladi predstavnik pri odboru mladih u Ujedinjenim narodima. Sretni smo zato što znamo da je Josip i dobitnik dekanove nagrade, i dobitnik rektorove nagrade, i niz drugih priznanja, a posebno smo sretni što to nije imenovanjem, nego temeljem javnog poziva, testiranjem i usmenim ispitivanjem. Zbog toga smo jako sretni i ponosni, zbog toga znamo da će Josip uistinu kvalitetno predstavljati sve mlade ljude Republike Hrvatske u Njujorku pri sjednicama Ujedinjenih naroda. Veseli me što će sudjelovati na plenarnim sjednicama Ujedinjenih naroda i što će imati mogućnosti i prilike promovirati Splitsko-dalmatinsku županiju diljem svijeta. Ministarstvo za demografiju, obitelj, mlade i socijalnu politiku natječaj je za delegata u Ujedinjenim narodima raspisalo u travnju ove godine i to na razdoblje od 2 godine. Jedna od osnovnih zadaća odabranog kandidata je da sa svojim idejama i jedinstvenim vizijama predstavlja interese mladih svoje države te kroz suradnju s delegatima drugih zemalja sudjeluje u donošenju odluka i političkih rješenja o pitanjima značajnim za mlade. Poštovani gledatelji, današnji ljetni džir došao je do samog kraja. Vidimo se sutra u isto vrijeme s novim pričama i događajima. Želim vam ugodnu večer.